Evo ga, prijatelj je tu. Dojči. Što sada, što se tu? Nema, ima mušenja sada. Ići ćemo na krštenje. No, vidim da se nešto uhodnije. Da, to vam je sve. Jel da? Tuc. Tuc. Brankić, bok. Ne, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Draga Ivana i Tomislave, poštovani obitelj, krpični vidov, dragi kumovi, gospodo uzvanici, moj najsrdačniji pozdrav svima vama koji ste danas došli ovdje. Tebi, Ivana i Tomislave, od sada već čestitam na rođenju i na krštenju. Rođenjem dijete postaje rođenjem jedne obitelji, a krštenjem postaje dio jedne velike obitelji koja se zove Crkva. Rođenjem postaje vaše dijete, a krštenjem postaje dijete Božije. I kao što vi volite to dijete, tako ga voli i Gospodin Bog, jer je njegovo dijete i želi voditi o njemu jednaku brigu kao i vi. Ja sam duboko uvjeren, Ivana i Tomislave, da ćete se vi truditi maksimalno oko odgoja svoga djeteta. I da ćete mu pokušati dati i ljudsku dimenziju, i intelektualnu dimenziju, i sve ono što je potrebno da bi rastao, kako kaže Sveto pismo, u dobi, mudrosti, milosti i umnosti. Ali vi ste tako volio da vodite računa o toj duhovnoj komponenti, koja ne smije nikada biti zanemarena i koja komplementira ovo sve drugo što ste do sada rekli. Tomislave i Ivana, vidite kako je ovo dijete dobro. Da nije nas odrasti, uvijek je vam dobro. Mi odrasti, nažalost, sve pokvarimo. Ne dajte da ti pokvarimo. Bog hoće stvoriti nešto dobro. I zato vam je povjerio, dao vam u ruke nešto sveto, da to i ostane sveto, a ne da bilo tko na bilo koji način to iskvari. Dragi kumovi, u povijesti Katoličke crkve roditelji su za kumove svoje djece birali osobe u koje su imali najveće povjerenje. U latinskom jeziku kumovi se kažu drugi otac i druga majka. Evo, ja vjerujem da su i sada tako izabrali, želeći da vi ovom djetetu budete potpuna potpora kao što su i oni, da vodite o njemu brigu jednako kao i oni i da na taj način ispunite svoje poslanje drugih očeva i drugih majki. Dakle, roditelji su za kumove uvijek birali osobe za koje su vjerovali da ih u svakom segmentu odgajanja mogu zamijeniti ukoliko je to potrebno. To je velika čast, ali to je velika odgovornost i obveza, pa vjerujem da ćete je ispuniti na najljepši mogući način. Poštovana gospodo, dragi uzvanici, nijedno se dijete u crkvi ne krsti samo radi njega, nego se krsti da bi se obnovila vjera svih nas koji smo danas došli ovdje. Dakle, svi mi snosimo jednaku odgovornost, molitvenu odgovornost za rast ovoga djeteta. I mi koji danas sudjelujemo u ovom svetom činu, svakoga trenutka svojega života moramo biti
odgovorni u molitvenom pogledu da ovo dijete raste, kako rekao što piše u Svetom pismu, u dobi mudrosti, milosti i umnosti. Pa u nadi da će tako i biti, Ivana i Tomislava, pita vas, koje ćete ime dati svome djetetu? I što tražite od Crkve Božje za Tomčija? Dragi roditelji i kumovi, Tomči kojega ste donijeli na krštenje, primit će sada po sakramentu krštenja od Božje ljubavi novi život iz vode i Duha Svetoga. A vi ga nastojite tako odvojiti u vjeri da se božanski život u njemu očuva u zaraze grijeha i da iz dana u dan raste. Ako dakle voženi tom vjerom, spremno prihvaćate tu zadaću, spomenite se svoga krštenja. Kad ste dakle odrekli se sotone zla i grijeha, te ispovjedili vjeru pred Presvetu Trojstvu i Katoličku crkvu, hoćete li da Tonči bude kršten u toj vjeri? Tako. Tonči, ja te krstim. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Evo ima, to je to. Evo. Ja ću dovoljiti sviječku Tonči, ostao si novo stvorenje i Krista si obukao. Bila ti ta bijela haljina, u bijeloj obuće svakako, možete staviti, da. Bila ti ta bijela haljina koju sada imaš na sebi, znakom tog novog kršćanskog dostojanstva. Pomognut riječu i primjerom svojih najbližih, donesi je neokaljan u život vječni. Amen. Tomislav, izvoli zapaliti svijeću. Primite svjetlo Kristovo. Vašoj se brizi, roditelji i kumovi, povjerava da podržavate ovo svjetlo. Tonči vam je Krist prosvjetio da uvijek živi kao dijete svjetla. Neka ustraje u vjeri da sa svima svetima mogne poći u susret Gospodinu kada dođe. Gospodin Isus Krist, koji je dao gluhima sluh, a nijemima govor, udjelio ti Tonči da uskoro možeš primati njegovu riječ svojim ušima i ispovjedati je na hvalu i slavu Boga Oca. Amen. Tonči, u Krista si se krstio, Krista si obukao, aleluja, aleluja. Braćo i sestre, Tonči je krštenjem nanovo rođen. Od ovoga trenutka zove se i jest dijete Božje. U sakramentu krizme primiše puninu Duha Svetoga, u sakramentu prve svete pričesti pristupiše stolu Gospodjem i Boga će u zboru vjernika svojim ocem zvati. A sada se u njegovo ime i u duhu sinovstva koje smo svi preko njega primili, zajedno pomolimo kako nas je Gospodin naučio. Evo izbavi nas od zla. Gospodine Bože svemogući, po svome sinu rođenom od djevice Marije, ti veseliš kršćanske majke nadom vječnoga života što zasija njihovoj djeci. Udostoj se blagosloviti Ivanu, majku ovoga djeteta. Ona ti sada zahvaljuje za darovano dijete, daj da ti zajedno s time zahvaljuje bez prestanka u Kristu Isusu Gospodinu našemu. Amen. Amen. Gospodine Bože svemogući, ti zemaljski život i nebeski dajiš izobila. Udostoj se blagosloviti Tomislava, oca ovoga djeteta. Daj da zajedno sa svojom suprugom bude svome djetetu prvi svjedok vjere u Kristu Isusu Gospodinu našemu. Amen. Amen. Gospodine Bože svemogući, sve si nas iz vode i Duha Svetoga na nov i vječan život rodio. Blagoslovi svojom darežljivom rukom sve nas ovdje prisutne vjernike, da uvijek i svugdje budemo živi udovi Tvoga naroda i svojim mirom obdari sve nazočne u Kristu Isusu Gospodinu našemu. Amen. Amen. Evo, došli smo do kraja, prije završnog blagoslova, još jedan put smo iskreno čestiti vama, dragi roditelji, vama, dragi kumovi, vama, cijenjene obitelji, prijatelji, svima vama koji ste došli ovdje, da zajedno budete dionici ovoga slavlja. Vidite kako je Tonči bio dobar tijekom sakramenta krštenja. Vjerojatno je tako uvijek dobar. Rekao sam, ne dajte da to itko iskvari. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Bravo, vječni. Thank you.
Hoćete, niste toliko širo. Čak i u obitno stanu. Čekaj, možemo i tamo gledati, tamo gledati. Potpora, vidi neko auto parkirano vani, ooo. Nije. Rako, vidi što radi Ema, vidi Ema se beli, gledaj. A on se vani. No. Super. Obraćamo vano. Gledamo mene. Još je i odlično. Sekundicu još samo, ako nije problem i gotovi smo vidjeti. Za sekund. Može, gledamo vano. Samo mi njena malo spustite da vam se vidjeti. Siniša, malo ga spusti da se glava vidi tvoja. Ema, odi ti. Odi tamo. Ajde, Ema. Odi. A gdje si to došao? Samo moje, ne? Tamo u crkvi pa slika je bio dobar, prekrasan. Čuj, kad sam to vidio, rekao sam, ba ne mogu odoliti. Ma fenomenalan je. Jednu mjesec dana, ja Ivana, Milera u zadu, super novo. Gdje je ovako veliki Miki. Vidi. Sad on se njemu smije.
Ja kažem Ivana što ćemo pokada, ne. I išli unutra i našli jednoga maloga. Manje, pola metra. Ali nisam htio... On se jednu pola sata njemu smija. Nisam htio velikoga zato jer je on mali, a ovo je dovoljno veliko sada. Ne, ma mislim ono... Prekrasni su. Opa! Či našo? Pa što je više od njega? Pa niti će saka bude više od njega. Ne stoja Mateja. Mateja bi će ovdje da. Tome je li kuva? To mi je sada još više. Izvoli, Kate. Može, može. Treba, treba snage, što je mati, ali nije espresso. Ne, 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 nije stavljeno. Nije treba točno ono, kreni. E, teško što promijeniti, eh? Svaka mala se ta griča. Smaj zaboravim. Ne bih paci, da dan ovdje ti ga pati. Ostaje ti da u srcu ne smije poburi. Ima fija da, bura, on bi uvijačao. Ja, so. E, on bi izmira samo pristija i ja bi je. Izmora. Poštovanje, kako mi ti? Da pozdravim prijatelje. Kako tvoji roditelji, dobro, svi ste dobro. Hvala. Hvala. Dobar ti je. Dobar ti je. Opa, hvala. Nema se, eto što si se tuda. Čači mi ugra, ja u toj to sam. Ne, ne, ja pokretem. Je, ovako te vidim. Ovako te vidim i bliže. Totalno, jel da? Totalno. A ne, on sam ti ja mjesto sačuvao. Ali snimanja tu izvijek. Gledaj. Namazano. Da, je. Da, namazano. Premašno. Tu smo, blizu smo. Prošle dana nismo vidjeli, jel da? Daj molim te da snim. Kako je ovo kamera? Američka, špijunska. Špijun, pa to i mislim, da. To i mislim da je neka američka špijunska. A ja sad znam. A više, ja volim. Vidi, braće i sestre na okupu. Rijetko vidjeti braću i sestru na okupu. A nisam ništa krivo rekao. Mi otpuštamo dužnicima našim, ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Dobri Bože, izvijek sve blagoslov na našeg Tonča koji je danas postao dijete Bože, na njegove roditelje Tomislava Ivanu, na obitelji i na sve nas koji smo se danas ovdje okupili, da zajedno s njima budemo dionici ovoga lijepoga slavlja. Blagoslovi ovo jelo koje ćemo od tvoje dobrote i njihove darežljivosti blagovati, te podari svima koji nemaju. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Uslav, dobar tek. Dobar tek. Jel se javio tiki dobro? Još nije.
eto malo da napravimo i vas na slikama koje će biti tako da bude, da budu svi zapisani koji su tu bili, ne? Ali jako lijepo je ovo tu, baš je ugodno druženje, ne? A ko ti je to teta, teto, teta tvoja, teta te drži, bravo! Onda dobro! Sam se malo, sam se probudio, ali malo bi se opet nada. Ali ovo mi je jako lijepo, ovo mi je stvarno, jako lijepo. I jako, bravo! I opet! Bravo! A ko ima sad tortu? Danas auto je nužno nastupiti. Morate za auto si danas. Čovjek koji je to, ne možeš ništa. Evo ga, to je. Hvala Tome! Valjda misliš što je žena. Pa nisam se u karadacu. A kad se kreće? Dobro. Kad idemo? A ja moram se. A meni hoće, ja moram ići. Thank you.
kamera. Ima. Strašna stvar. Thank you.
što sad stavili na stol. A moja mater se digla. Šta je rekao? Ne, nije uvešan. Željko Žilavec rade svoje, to je druga stvar. To je to. Ali oni su tako napravili prije 70 godina istu stvar, samo nisu pravili klub, nego su mu dati uđu upravu. Bojici, pa da se prpa i više nikad nije. Više taj nikad nije govorio protiv kluba. Tako su sad dali Lukaši, vede govno, dobro, a nema love. Nema love. Nas ti su love. E, a da, slušaj, na Žilu Žilavca, znaš što su sam poslije, a kada se... Što je Stipe našao i pustio? Para.